7 godina već nemamo glavni strateški dokument za promicanje ravnopravnosti spolova. U vrijeme kada bilježimo gotovo svakodnevno brutalne slučaje ubojstva i silovanja žena, u vrijeme kada nema zapravo pravilnog sustava koji bi spriječio i koji bi adekvatno sankcionirao takve slučajeve, upravo iz razloga što nemamo glavni strateški dokument, Vlada stavlja u proceduru jedan dokument koji ne samo da nije nacionalna politika, a nacionalnu politiku smo imali od kad ima parlamentarnog sustava u Hrvatskoj i nije uopće provedeno nikakvo savjetovanje vezano za promjenu strateškog dokumenta. Ovaj dokument koji je krajnje sramotan ne može se nazvati ne samo nacionalnom politikom, nego se ne može nazvati ni nikakvim nacionalnim planom za ravnopravnost spolova. On praktički ne uvodi apsolutno nikakve mjere koje bi bile ciljane upravo na žene, upravo na problem ravnopravnosti spolova i gorući problem nasilja nad ženama. One se tiču jednako muškaraca i žena, primjerice, kao što su one koje se tiču poduzetništva. Njima su korisnici žene i muškarci i nisu uopće usmjerene na ravnopravnost spolova. Kolegica je napravila detaljnu analizu financijsku iz koje se jasno vidi da niti nova sredstva većinom nisu predviđena, niti nove mjere. Tako da, evo, ja bih prepustila riječ Bojani Genu koja će predstaviti financijsku analizu, a onda će kolegica Mirjana Kučer nakon toga reći i neke od naših prijedloga mjera koje bi eventualno, čijim bi uvođenjem se mogli neki korisni pomaci napraviti. Vlada, nakon 7 godina nepostojanja ikakvog dokumenta, donosi plan vladin umjesto dokument koji je propisan zakonom o ravnopravnosti spolova, a to je nacionalna politika koju treba usvojiti Sabor. Ovo je vladin dokument, veoma loš, a Sabor i dalje nema nikakvu strategiju, nikakvu nacionalnu politiku ravnopravnosti spolova. Što znači da prijedlogom ovog dokumenta Vlada krši zakon o ravnopravnosti spolova. Kad se na prvi pogled pogleda ovaj plan, čini se veoma ambiciozan jer je u njemu 305 milijuna kuna predviđeno za ravnopravnost spolova. Međutim, kad se malo počeprka po tome, onda se vidi da je 95% da su projekti koji su već u tijeku velikim dijelom i da su to projekti koji se odnose na žene i muškarci. Jedan velika stavka od toga, 69%, je program koji ističe u prosincu ove godine i za koji su sredstva već potrošena. Znači, ovaj plan je u potpunosti fake i Vlada još jednom pokazala da nema nikakvu političku volju da pitanje ravnopravnosti spolova predstavi kao važnu političku temu, jer posve je jasno da ravnopravnost spolova nije nikakva značajna politička tema u ovoj državi već puno godina. Kad gledamo pojedinačno to mjere, neke su stvarno paradoksalne. Na primjer, kaže se da će indikator za uspješnost političke participacije žena u politici, da će biti broj stranaka koje poštuju zakon. Mislim, to je paradoksalno. Imamo zakon koji kaže da mora postojati kvota od 40%, nitko zakon ne poštuje, nema nikakve sankcije, 0 kuna je Vlada predvidjela da situaciju promijeni, nikakve zakonske odredbe, znači njima je indikator broj stranaka koje će se, evo sad sjetiti da dodaju još neku ženu.